Opuštena sam. Moj um i tijelo opušteni su. Opušteni su svi moji organi. Opušteni su svi moji mišići. Opuštena je moja fascija. Opušteno je svo moje vezivno tkivo. DNK u mom tijelu je savršena i moje tijelo je u savršenoj harmoniji. Svaka stanica mog tijela u stanju je savršenog zdravlja. Svaka stanica mog tijela sjaji bezgraničnom ljubavi i mirom. Svaka stanica mog tijela savršeno se regenerira. DNK u mom tijelu je savršena. Moja DNK, moje tijelo, svi moji organi, sve stanice mog tijela otporni su na negativna zračenja i negativne frekvencije, odbijajući sve što ne dolazi iz ljubavi i radosti. Moje tijelo je mlado, zdravo i energetski snažno. Imam sve moje zube i oni su svi potpuno zdravi, snažni i bijeli. Moje oči su zdrave, sjajne i izvrstan je vid. Ja plešem, hodam i trčim. Moje tijelo vibrira u ritmu univerzalne ljubavi i savršenog zdravlja. Ja sam cjelovita i savršena. Iz moje DNK, iz moje podsvijesti, iz mog uma, iz mog tijela, iz mojih stanica izbrisane su sve negativne informacije. O svim negativnim emocijama izbrisani su svi strahovi i svi negativni programi. Izbrisani su svi dugovi, traume i patnje moje i mojih predaka. U moje DNK, u mojoj podsvijesti, u mom umu, u mom tijelu, u mojim stanicama postoje samo pozitivne vibracije i informacije ljubavi, radosti, savršenog zdravlja i najvišeg dobra. Moja DNK je savršena. Radujem se životu, stvaranju i kreaciji. Ja volim sebe, volim svoje tijelo, volim svoj um. Ja volim sveukupnu sebe. U ljubavi sam i dobrim odnosima sa svim članovima moje obitelji i svima koji se nađu na mom životnom putu. U svoje tijelo, i podsvijest unosim uvijek samo ono što je potrebno za moje najviše dobro i savršeno zdravlje. Dobivam sada sve što mi je potrebno i uvijek više od toga. Radosna sam i sretna, sjajim ljubavlju, mirom i radosti. Ja volim sebe, volim svoje tijelo, volim svoj Ja volim sveukupnu sebe. Opuštena sam. Moj i tijelo opušteni su. Opušteni su svi moji organi. Opušteni su svi moji mišići. Opuštena je moja fascija. Opušteno je svo moje vezivno tkivo. DNK u mom tijelu je savršena i moje tijelo je u savršenoj harmoniji. Svaka stanica mog tijela u stanju je savršenog zdravlja. Svaka stanica mog tijela sjaji bezgraničnom ljubavi i mirom. Svaka stanica mog tijela savršeno se regenerira. DNK u mom tijelu je savršena. Moja DNK, moje tijelo, svi moji organi, sve stanice mog tijela otporni su na negativna zračenja i negativne frekvencije, odbijajući sve što ne dolazi iz ljubavi i radosti. Moje tijelo je mlado, zdravo i energetski snažno. Imam sve moje zube i oni su svi potpuno zdravi, snažni i bijeli. Moje oči su zdrave, sjajne i izvrstan je vid. Ja plešem, hodam i trčim. Moje tijelo vibrira u ritmu univerzalne ljubavi i savršenog zdravlja. Ja sam cjelovita
i savršena. Iz moje DNK, iz moje podsvijesti, iz mog uma, iz mog tijela, iz mojih stanica izbrisane su sve negativne informacije. O svim negativnim emocijama izbrisani su svi strahovi i svi negativni programi. Izbrisani su svi dugovi, traume i patnje moje i mojih predaka. U moje DNK, u mojoj podsvijesti, u mom umu, u mom tijelu, u mojim stanicama postoje samo pozitivne vibracije i informacije ljubavi, radosti, savršenog zdravlja i najvišeg dobra. Moja DNK je savršena. Radujem se životu, stvaranju i kreaciji. Ja volim sebe, volim svoje tijelo, volim svoj um. Ja volim sveukupnu sebe. U ljubavi sam i dobrim odnosima sa svim članovima moje obitelji i svima koji se nađu na mom životnom putu. U svoje tijelo, i podsvijest unosim uvijek samo ono što je potrebno za moje najviše dobro i savršeno zdravlje. Dobivam sada sve što mi je potrebno i uvijek više od toga. Radosna sam i sretna, sjajim ljubavlju, mirom i radosti. Ja volim sebe, volim svoje tijelo, volim svoj Ja volim sveukupnu sebe. Opuštena sam. Moj i tijelo opušteni su. Opušteni su svi moji organi. Opušteni su svi moji mišići. Opuštena je moja fascija. Opušteno je svo moje vezivno tkivo. DNK u mom tijelu je savršena i moje tijelo je u savršenoj harmoniji. Svaka stanica mog tijela u stanju je savršenog zdravlja. Svaka stanica mog tijela sjaji bezgraničnom ljubavi i mirom. Svaka stanica mog tijela savršeno se regenerira. DNK u mom tijelu je savršena. Moja DNK, moje tijelo, svi moji organi, sve stanice mog tijela otporni su na negativna zračenja i negativne frekvencije, odbijajući sve što ne dolazi iz ljubavi i radosti. Moje tijelo je mlado, zdravo i energetski snažno. Imam sve moje zube i oni su svi potpuno zdravi, snažni i bijeli. Moje oči su zdrave, sjajne i izvrstan je vid. Ja plešem, hodam i trčim. Moje tijelo vibrira u ritmu univerzalne ljubavi i savršenog zdravlja. Ja sam cjelovita i savršena. Iz moje DNK, iz moje podsvijesti, iz mog uma, iz mog tijela, iz mojih stanica izbrisane su sve negativne informacije. O svim negativnim emocijama izbrisani su svi strahovi i svi negativni programi. Izbrisani su svi dugovi, traume i patnje moje i mojih predaka. U moje DNK, u mojoj podsvijesti, u mom umu, u mom tijelu, u mojim stanicama postoje samo pozitivne vibracije i informacije ljubavi, radosti, savršenog zdravlja i najvišeg dobra. Moja DNK je savršena. Radujem se životu, stvaranju i kreaciji. Ja volim sebe, volim svoje tijelo, volim svoj Ja volim sveukupnu sebe. U ljubavi sam i dobrim odnosima sa svim članovima moje obitelji i svima koji se nađu na mom životnom putu. U svoje tijelo, i podsvijest unosim uvijek samo ono što je potrebno za moje najviše dobro i savršeno zdravlje. Dobivam sada sve što mi je potrebno i uvijek više od toga. Radosna sam i sretna, sjajim ljubavlju, mirom i radosti. Ja volim sebe, volim svoje tijelo, volim svoj Ja volim sveukupnu sebe.
Opuštena sam. Moj um i tijelo opušteni su. Opušteni su svi moji organi. Opušteni su svi moji mišići. Opuštena je moja fascija. Opušteno je svo moje vezivno tkivo. DNK u mom tijelu je savršena i moje tijelo je u savršenoj harmoniji. Svaka stanica mog tijela u stanju je savršenog zdravlja. Svaka stanica mog tijela sjaji bezgraničnom ljubavi i mirom. Svaka stanica mog tijela savršeno se regenerira. DNK u mom tijelu je savršena. Moja DNK, moje tijelo, svi moji organi, sve stanice mog tijela otporni su na negativna zračenja i negativne frekvencije, odbijajući sve što ne dolazi iz ljubavi i radosti. Moje tijelo je mlado, zdravo i energetski snažno. Imam sve moje zube i oni su svi potpuno zdravi, snažni i bijeli. Moje oči su zdrave, sjajne i izvrstan je vid. Ja plešem, hodam i trčim. Moje tijelo vibrira u ritmu univerzalne ljubavi i savršenog zdravlja. Ja sam cjelovita i savršena. Iz moje DNK, iz moje podsvijesti, iz mog uma, iz mog tijela, iz mojih stanica izbrisane su sve negativne informacije. O svim negativnim emocijama izbrisani su svi strahovi i svi negativni programi. Izbrisani su svi dugovi, traume i patnje moje i mojih predaka. U moje DNK, u mojoj podsvijesti, u mom umu, u mom tijelu, u mojim stanicama postoje samo pozitivne vibracije i informacije ljubavi, radosti, savršenog zdravlja i najvišeg dobra. Moja DNK je savršena. Radujem se životu, stvaranju i kreaciji. Ja volim sebe, volim svoje tijelo, volim svoj um. Ja volim sveukupnu sebe. U ljubavi sam i dobrim odnosima sa svim članovima moje obitelji i svima koji se nađu na mom životnom putu. U svoje tijelo, um i podsvijest unosim uvijek samo ono što je potrebno za moje najviše dobro i savršeno zdravlje. Dobivam sada sve što mi je potrebno i uvijek više od toga. Radosna sam i sretna, sjajim ljubavlju, mirom i radosti. Ja volim sebe, volim svoje tijelo, volim svoj um. Ja volim sveukupnu sebe. Opuštena sam. Moj um i tijelo opušteni su. Opušteni su svi moji organi. Opušteni su svi moji mišići. Opuštena je moja fascija. Opušteno je svo moje vezivno tkivo. DNK u mom tijelu je savršena i moje tijelo je u savršenoj harmoniji. Svaka stanica mog tijela u stanju je savršenog zdravlja. Svaka stanica mog tijela sjaji bezgraničnom ljubavi i mirom. Svaka stanica mog tijela savršeno se regenerira. DNK u mom tijelu je savršena. Moja DNK, moje tijelo, svi moji organi, sve stanice mog tijela otporni su na negativna zračenja i negativne frekvencije, odbijajući sve što ne dolazi iz ljubavi i radosti. Moje tijelo je mlado, zdravo i energetski snažno. Imam sve moje zube i oni su svi potpuno zdravi, snažni i bijeli. Moje oči su zdrave, sjajne i izvrstan je vid. Ja plešem, hodam i trčim. Moje tijelo vibrira u ritmu univerzalne ljubavi i savršenog zdravlja. Ja sam cjelovita
i savršena. Iz moje DNK, iz moje podsvijesti, iz mog uma, iz mog tijela, iz mojih stanica izbrisane su sve negativne informacije. O svim negativnim emocijama izbrisani su svi strahovi i svi negativni programi. Izbrisani su svi dugovi, traume i patnje moje i mojih predaka. U moje DNK, u mojoj podsvijesti, u mom umu, u mom tijelu, u mojim stanicama postoje samo pozitivne vibracije i informacije ljubavi, radosti, savršenog zdravlja i najvišeg dobra. Moja DNK je savršena. Radujem se životu, stvaranju i kreaciji. Ja volim sebe, volim svoje tijelo, volim svoj um. Ja volim sveukupnu sebe. U ljubavi sam i dobrim odnosima sa svim članovima moje obitelji i svima koji se nađu na mom životnom putu. U svoje tijelo, um i podsvijest unosim uvijek samo ono što je potrebno za moje najviše dobro i savršeno zdravlje. Dobivam sada sve što mi je potrebno i uvijek više od toga. Radosna sam i sretna, sjajim ljubavlju, mirom i radosti. Ja volim sebe, volim svoje tijelo, volim svoj um. Ja volim sveukupnu sebe. Opuštena sam. Moj um i tijelo opušteni su. Opušteni su svi moji organi. Opušteni su svi moji mišići. Opuštena je moja fascija. Opušteno je svo moje vezivno tkivo. DNK u mom tijelu je savršena i moje tijelo je u savršenoj harmoniji. Svaka stanica mog tijela u stanju je savršenog zdravlja. Svaka stanica mog tijela sjaji bezgraničnom ljubavi i mirom. Svaka stanica mog tijela savršeno se regenerira. DNK u mom tijelu je savršena. Moja DNK, moje tijelo, svi moji organi, sve stanice mog tijela otporni su na negativna zračenja i negativne frekvencije, odbijajući sve što ne dolazi iz ljubavi i radosti. Moje tijelo je mlado, zdravo i energetski snažno. Imam sve moje zube i oni su svi potpuno zdravi, snažni i bijeli. Moje oči su zdrave, sjajne i izvrstan je vid. Ja plešem, hodam i trčim. Moje tijelo vibrira u ritmu univerzalne ljubavi i savršenog zdravlja. Ja sam cjelovita i savršena. Iz moje DNK, iz moje podsvijesti, iz mog uma, iz mog tijela, iz mojih stanica izbrisane su sve negativne informacije. O svim negativnim emocijama izbrisani su svi strahovi i svi negativni programi. Izbrisani su svi dugovi, traume i patnje moje i mojih predaka. U moje DNK, u mojoj podsvijesti, u mom umu, u mom tijelu, u mojim stanicama postoje samo pozitivne vibracije i informacije ljubavi, radosti, savršenog zdravlja i najvišeg dobra. Moja DNK je savršena. Radujem se životu, stvaranju i kreaciji. Ja volim sebe, volim svoje tijelo, volim svoj um. Ja volim sveukupnu sebe. U ljubavi sam i dobrim odnosima sa svim članovima moje obitelji i svima koji se nađu na mom životnom putu. U svoje tijelo, um i podsvijest unosim uvijek samo ono što je potrebno za moje najviše dobro i savršeno zdravlje. Dobivam sada sve što mi je potrebno i uvijek više od toga. Radosna sam i sretna, sjajim ljubavlju, mirom i radosti. Ja volim sebe, volim svoje tijelo, volim svoj um. Ja volim sveukupnu sebe.